draga djeco, dragi roditelji, dobrodošli u još jednu epizodu Tate slikovnice! U današnjoj epizodi predstavit ću vam slikovnicu koju je napisao poznati hrvatski meteorolog Zoran Vakula, a ilustrirao poznati hrvatski ilustrator Nik Titanik. Slikovnica... Pam, pararam, pam, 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 param, sunčasta! Televizor gasi, grabi knjigu s polica, na očale stavlja tata slikovnica, u fotelju sjeda, čita glumi skače, ima bezbroj lica, tata slikovnica, tata slikovnica, tata slikovnica. Glavni lik sunčaste je djevojčica Sunčica, a priča ide ovako. Jednoga dana Sunčica se probudila i skočila iz kreveta, otvorila prozor i rekla: Dobro jutro, Sunce! Sunce? Sunce? Sunce! Pa gdje si, Sunce? Tmurni crni oblaci pokrivali su nebo. A Sunčica se pitala... Gdje je nestalo moje sunce? Tražila je sunce u potoku. Tražila je sunce oko drveća. Tražila je sunce među cvijećem. Ali nije ga pronašla. Nigdje nema moga sunca. Sunčice. Pa sunce je uvijek na nebu, samo što ga ti ne vidiš. Kako? Ja sam ga tražila svugdje i svugdje i svugdje i nema ga. Ma sunca uvijek ima, ali ti ga ne vidiš zbog toga što je između tebe i sunca oblak. Oblak? Aha. Oblak? Ha? Makni se. A-a. Oblak? Ha? Miči se! Gospod Oblak, hoćete li se, molim vas, pomaknuti? Evo ga! Evo moga sunca! Sunce moje drago, volim te jer me griješ svaki dan! Sunce, osmijehom me daruješ, sunce, pogledom me miluješ, sunce, najsjajnija zvijezdo za mene. Visoko do neba volim te. Sunce, osmijehom me daruješ, sunce, pogledom me miluješ, sunce, najsjajnija zvijezdo za mene. Sunčica obožava sunce. Da, ja obožavam sunce jer tada možeš igrati vani i toplo je. I tako je topla zemljica da možeš i leći na zemljicu. I onda je svjetlo i onda su svi sretni. I vi volite sunce, zar ne? Općenito, ako nisi znala, Sunčice, sunce daje život biljkama i životinjama, pa i ljudima. Sunce daje mnogo D vitamina kojeg trebamo za zdravlje. Sunce može zagrijavati vodu za pranje i kupanje, stanove i kuće, omogućiti svjetlo u njima kao i rad radija, televizije, računala, hladnjaka i drugih uređaja. Ali sunce može biti iznimno opasno.
Jednom je sunčica gledala u sunce. Sunce je gledalo u nju. Sunčica nije odvajala pogled od sunca, što može biti iznimno opasno i štetiti za oči. Sunčica je bila hipnotizirana i napokon pala u trans. Zaspala je na suncu. A kad se probudila, bila je crvena kao rak. Što je? Pa crvena si kao rak! Mm-hmm. E gdje god se dotakla, gdje god se pogledala, peklo ju je. I onda mi je bilo i mučno i povraćalo mi se i dobila sam temperaturu jer sam imala sunčanicu. Jer si zaspala na suncu. Od tog trenutka sunčica zna da ne smije izlaziti van na sunce između 11 i 5 popodne bez svoje specijalne sunčaste opreme! Naočale. Šešir. Ha! I... senf. Majoneza. Kečap. Krema za sunčanje. E da. Sad sam spremna za more. Dobro, ti idi na more, a ja ću i dalje čitati ovu slikovnicu, jer nismo još došli niti do pola. Toliko informacija, toliko događaja u ovoj slikovnici o tome što je sunce, kako se sunce kreće, koje su opasnosti sunca, koje su dobrobiti sunca, sve o suncu, sve, sve, sve. Pa, a, čekaj, kad smo već kod sunca... Pa gdje je sad opet sunce? O, sunce moje malo, pa evo ga! Evo... Ali, mi se sad više nećemo igrati s njim, nego ćemo ga pojesti. Pojesti? Da, da. Aha, pa da, zato što je ovo naše sunce puno C vitamina. Da, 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 puno C vitamina i energije od sunca... A ona je jako, jako dobra za zdravlje i imunitet. Tako je, pa ti sve znaš. To je sigurno zato, pametna si jako, sigurno zbog toga što jedeš puno, puno, puno sunca. Puno sunca. Pretplatite se na moj kanal, gledajte i dalje priče, dijelite priče, možete mi pisati, predlagati koje slikovnice želite da ispričamo. Vidimo se, bok! Televizor gasi, grabi knjigu s polica, na očale stavlja, tata slikovnica u fotelju sjeda, čita, glumi, skače, ima bezbroj lica. Tata slikovnica, tata slikovnica, tata slikovnica.